Kako izgleda situacija na terenu, kad se uz druge apsurde nametne i zemljopisni? Na primjeru sela Uništa pogledajte kako ti apsurdi utječu na ljudske živote. Administrativno ovo mjesto pripada Herceg-Bosanskoj županiji, dok im je svakodnevni život vezan uz Republiku Hrvatsku. Nalazimo se u malom selu Uništa, koji teritorijalno pripadaju Federaciji Bosne i Hercegovine, točnije Herceg-Bosanskoj županiji. Ono što mala sela Uništa čini svjetskim fenomenom je da smo morali prijeći državnu granicu, ući u Hrvatsku i voziti se 50 km Hrvatskom da bi ušli u ovo malo selo koje pripada Herceg-Bosanskoj županiji. I uz to smo napravili i prekršaj jer smo ponovno iz Hrvatske ušli na teritorij Bosne i Hercegovine bez bilo kakve provjere, preko granice koju većinu vremena nitko ne kontrolira. Smješteno na hrvatskoj strani Dinare, selo Uništa pripada Federaciji BiH, ali surovost planine i ponegdje miniran teren ne dopušta dolazak iz općine koje pripadaju iz Bosanskog Grahova. Ono što morate napraviti je ući u Hrvatsku i tek iz Hrvatske ući u Uništa. Kompliciran proces koji godinama otežava život stanovnika ovog malog sela u Herceg-Bosanskoj županiji. Jer ovo je jedinstven slučaj u Europskoj uniji, odnosno u Europi, da se do naselja u jednoj državi dolazi preko druge države i da je sva infrastruktura naslonjena na drugu susjednu državu, u ovom slučaju Republiku Hrvatsku. Zanimljivo znači jer Uništa su također udaljena od najbližeg mjesta u Republici Hrvatskoj, Kijeva 12 km. Tako da one propusnice i ono na što nas nekada birokracija jedne i druge države upućuje za Uništa ne vrijede. Koliko ovaj jedinstven položaj Uništa komplicira svakodnevni život njegovih žitelja, primjera je zaista veliki broj. Život je otežan na svim mogućim razinama. Pa evo, da bi izvadili osobni dokument države u kojoj žive, trebaju doći do Bosanskog Grahova, do općine Bosanskog Grahova, trebaju preći 2 puta granicu, preći 75 km. Nekada dok je više u selu bilo stanovnika, znači dolazila je pokretna trgovina iz Kijeva, znači ta trgovina je u prekršaju. Struju moraju ići platiti u Kijevu, Knin, Vrliku, liječniku moraju, ne idu u Grahovo, nego idu u Knin, obližnje ove dalmatinske gradove. Administrativno pripadaju Bosanskom Grahovu, od čijeg središte ih dijeli 70 km puta kroz Hrvatsku, a do Kijeva u susjednoj Hrvatskoj, odakle dobivaju struju i kojim im je sve, i pošta, i trgovina, i liječnik, svega je 12 km. Struja dolazi s područja Republike Hrvatske, telefon, cesta, sve ono što moraju ljudi imati da bi obitavali gore, moraju imati s područja Republike Hrvatske jer moraju dobiti vodu, dobivaju je od nas ovdje iz Kijeva, vozimo cisternama, nekad moraju čekati dan, 2, 3 jer ne vozimo svaki dan. Tako da mislim da ti ljudi itekako zaslužuju i našu pažnju i pažnju naše države, ali i Bosne i Hercegovine koja je u biti Uništa su dio Bosne i Hercegovine. Ipak da ljudima Uništima poboljšaju svakodnevnicu, brinu se ljudi iz Udruge za očuvanje kulturne i povijesne baštine Don Juraj Gospodnetić, koji nizom inicijativa pokušaju poboljšati kvalitetu života ljudi u općini Bosansko Grahovo. Za početak dovesti vodu u Uništa je njihova glavna preokupacija, civilizacijski doseg koji je svugdje najnormalnija stvar, a za Uništa do sada nedosanjani san. Sama inicijativa je krenula prije 7-8 godina. Bila je prva faza projektiranje i ishođenje dozvola u 2 države. Znači to se radi sve paralelno. Znači to smo u Bosni i Hercegovini riješili, u Hrvatskoj, pošto su malo veći objekat, odnosi se na Republiku Hrvatsku 11 km, to radi nositelje općina Kijeva, ovdje nositelje mjesna zajednica Uništa, tako da dozvole idu u 2 države. Ovo je jedan sad građevinski, tehnički mali korak i prvi korak, ali mislimo da se ovaj projekat može realizirati da je to moguće. Ako je moguće ovdje dovesti vodu, moguće je obnoviti kuće. U selu danas žive većinom stariji ljudi koji se bave poljoprivredom i stočarstvom, ali najglasniji su ukazivanju na sve probleme Uništa, oni iseljeni i protjerani, koji i dalje dolaze vikendom ili na godišnje odmore i koji šalju jasnu poruku da ne žele biti robovi ovakvog administrativnog rješenja i koji se nadaju da će obje države malo olabaviti kad su u pitanju Uništa i ovaj uistinu jedinstven slučaj u Bosni i Hercegovini.